Pčela i ja. U sivom, prašnjavom gradu, gore visoko na nebu, Daisy je čitala o cvijeću kad je začula tiho zujanje. Pčela nošena proljetnim povjetarcem krilima je udarala o plavo-žute zavjese. Zujanje je postajalo glasnije i Daisy je vrisnula. Otrčala je po muholovku, no onda se zaustavila. Da promotri njezin smeđe žuto smeđi trbuščić, njezina blijeda klonula krila i umorne sive oči. I umjesto toga otišla po knjigu. Okrepljena, pčela je poletjela u poslijepodnevno nebo, koje se mračilo i lijevalo dušu na ulici. Pčela se vratila, previše pokisla za let i ponovno pokucala na staklo. Šalica, zatim sušilo, češalj i četkica. Cijelo su se ljeto igrale i pčela je rasla. Ali uskoro su blijeda krila počela klonuti, a pčela je čeznula za dalekim slatkim livadama gdje je raslo divlje cvijeće i boje su bile žive. Daisy je znala gdje završava grad i počinju livade. Pčeli je pokazala put. Daisy se popela na pčelina mekana, krznena leđa, srebrna su krila zamahivala sve brže, vinule su se i poletjele kroz prozor visoko iznad tornjeva. Ponirući, penjući se, raspršujući ptice, uskoro su ostavile brujeći, sivi, prašnjavi grad iza sebe daleko dolje. Prikupile su tisuće i tisuće sjemenki pčelina omiljenog cvijeća, maka, maslačaka i čička, djeteline, metvice, kiselice i tratinčice. Zatim su ih rasule po zlatnom svjetlu lijevo i desno, nadaleko i naširoko. Po krovovima, cestama i tračnicama upale su u svaku pukotinu i rupicu. Vratile su se kući s praznom vrećicom i svega nekoliko sjemenki koji će posaditi u posudu na prozoru. Počeli su puhati hladni jesenski vjetrovi i stiglo je vrijeme da pčela odleti. Jesen, zimu, snijeg i proljeće. Daisy je provela promatrajući i čekajući dok se rađalo novo prijateljstvo, a onda ružičasta, žuta, plava, zelena i nimalo sive. Zrak se ispunio slatkim mirisom. Ptice, leptiri i pčela zaplesali su od radosti u svom gradu divljeg cvijeća.